Hladna gospodarska klima mnogima je zamrznula nadu u boljitak hrvatskog društva. Ujedinjeni narodi izvještavaju da je Hrvatska jedna od zemalja s najvećom stopom pada stanovništva u Europi. Što sve Hrvatska može učiniti kako bi zadržala svoje građane? Koju će ulogu u svemu tome imati žene i novi stanovnici? I kako će gradovi potaknuti gospodarski oporavak? Samo su neka od pitanja na koja odgovara CroID, neka nova generacija. Na glavnom smo Zagrebačkom kolodvoru. Ovo je mjesto s kojeg mladi i radno sposobni odlaze u inozemstvo u potrazi za boljim prilikama. U posljednjih 10 godina nekoliko tisuća obitelji iselilo iz Hrvatske. Najčešće se spominje Slavonija, manje je poznata činjenica da i razvijeniji gradovi bježe iste trendove. Rijeka je u posljednje 4 godine izgubila oko 7000 stanovnika. Sljedeća je priča o Luciji koja je imala svoju ekipu. Od njih 8 koji su zajedno maturirali, samo je ona ostala. Ovo je Ana. Ona sada studira u Beču, arhitekturu. Sljedeće je Iris. Ona studira film i dramu u Engleskoj. Onda Lea. Lea studira kemiju u Trstu. Leon studira PMF u Zagrebu. Ja studiram u Rijeci psihologije. Od svih Lucinih prijatelja iz srednje škole, jedino je ona odlučila ostati studirati u Rijeci. I tamo sam negdje na četvrtoj godini shvatila da bi psihologija bila nešto što me zanima. I odlučila sam se isto za Rijeku jer sam zapravo čula puno dobrih stvari i nije bilo razloga zapravo za odlazak negdje vani. A moji prijatelji iz srednje škole zapravo većinom su otišli ne samo izvan Hrvatske nego svako u neku drugu državu i jako smo se raspršili i jako smo zapravo udaljeni sada. Jedna od Lucinih najboljih prijateljica je Ana. Napustila je Rijeku kao 16-godišnjakinja i otišla studirati arhitekturu u Beč. U početku ne mogu reći da mi je bilo lako jer sam se nekako sama kroz sve snalazila i pokušala probiti. Znala sam da moji prijatelji u Rijeci idu još uvijek zajedno u srednju školu i to mi je jako teško padalo, ali ipak nekako kad sam uspjela se sprijateljiti s ljudima i kad su se uspjeli otvoriti i napokon zbližiti sa mnom, osjećala sam se puno bolje. Iako su zapravo svi tako prijatelji iz srednje škole otišli van, i dalje se jako puno čujemo, bar za sada, i nadam se da će tako i ostati. Ali da, prvo je bilo malo šokantno. A mislim da je njihova motivacija za odlazak bila zapravo bolji programi u drugim državama za to konkretno što su oni htjeli studirati. Kada bi studirala u Rijeci, znala sam da neke od tih prilika neću imati. Naravno i dalje jako volim more i jako sam povezana uz Rijeku, tako da uvijek joj se volim vratiti i svojoj obitelji kao i gradu i prijateljima. Ali za sada, evo, ne razmišljam iskreno o povratku. Ana je samo jedna od onih koji su bolje mjesto za život potražili negdje drugdje. Rijeku je u zadnje 4 godine napustilo oko 7000 ljudi. Možda ne zvuči mnogo u širem kontekstu, ali to je čitav jedan kvart trećeg po veličini grada u Hrvatskoj. Mislim da s obzirom na njene ambicije i njen talent bolje je za nju i mislim da i hoće ostati tamo gdje je ili čak će ići i dalje od toga, dalje od Beča i onog što je čak on može ponuditi, a mislim da već Beč može ponuditi više od Hrvatske. I onda za nju ja bih htjela zapravo i da ostvari sve što želi, a mislim možda da će to biti lakše vani. Mislim da sam se prilagodila i gradu i ljudima i našla sam puno prijatelja. I sada u ovoj situaciji više nisam sigurna gdje se osjećam više doma, ali i dalje za svake praznike se vratim kući svojima. Ovo je glavni autobusni kolodvor u Zagrebu. Mjesto je to s kojeg mnogi mladi odlaze živjeti i raditi u inozemstvo. Istovremeno, Hrvatsku pogađa i niska stopa fertiliteta. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, lani je umrlo gotovo 18000 ljudi više nego što ih je rođeno. Hrvatska je demografski opustošena, kaže profesor Anđelko Akrap s Ekonomskog fakulteta.
Bilo bi jako dobro da trenutni nositelji političke, gospodarske i tako drugih vlasti, tako da stave se u situaciju da je mlad čovjek koji je završio studij ili srednju školu i u kakvoj se on situaciji nalazi. Prema podacima kojima raspolaže, iz Hrvatske je u zadnjih nekoliko godina iselilo više od 100.000 ljudi. Ministarstvo demografije u strateškom planu postavilo je ciljeve za demografsku revitalizaciju, veće naknade za obitelji, brigu za slabije razvijena naselja i smanjenje iseljavanja. Čujte, ovdje se govori o nizu mjera. Vi se borite za to da se omogući mladim ljudima ekonomska egzistencija. Dakle, to su dužni oni koji su trenutni nositelji političke vlasti, stvarati uvjete da je to društvo održivo. Cjelovita demografska politika traži bolju ekonomsku situaciju kako bi mogla riješiti stambeno pitanje, problem zaposlenosti, a također i visinu plaće koja mlade može zadržati kod kuće. Lucija se nada da će joj se pružiti prilika da nakon diplome ostane u Rijeci. U Hrvatskoj bi me moglo zadržati, naravno, ono, obitelj i ako se uspijem zaposliti gdje hoću, sve zajedno, to je odličan paket. Mislim da u tome nema ništa loše, naravno, dok god se vratimo, Hrvatska će biti u redu, ali da, mislim da u svakom slučaju, kada vidimo stvari koje Hrvatskoj fali i kada se jednom vratimo kući, možda to možemo i popraviti. Ana nije isključila mogućnost povratka u Rijeku nakon završetka studija. Naravno, ako nađe dobar posao u struci i plaću adekvatnu onoj koju bi imala u Beču. Njezin grad trenutačno prolazi preobrazbu i priprema se da postane europska prijestolnica kulture. Možda je to prilika. Tu, u Zagrebu, srednjoškolci 5. gimnazije također žele ulagati u svoju budućnost. Nedavno su učenici srednje škole iz San Diego u Kaliforniji posjetili zagrebačku 5. gimnaziju, jednu od najuspješnijih srednjih škola u Hrvatskoj. Gimnazijalci osvajaju prva mjesta na svjetskim natjecanjima u matematici, fizici, informatici, ali i u engleskom jeziku. Takvi rezultati daju im bolje šanse za studij u inozemstvu. Većina ih ipak ostaje studirati u Hrvatskoj. Maturanti 5. gimnazije kažu da žele ostati u Hrvatskoj, iako ne znaju što donosi budućnost. It's been amazing, you know. Would you like to study abroad, maybe? No, not. I honestly would, but like maybe, you know, like some kind of exchange, not like full time to go to America or anywhere. Bijela kuga je naziv koji demografi koriste kako bi objasnili pad broja stanovnika koji pogađa Hrvatsku. U Delnicama smo, gradu smještenom na pola puta između Zagreba i Rijeke. Gorski kotar je kraj koji je u posljednjih nekoliko godina napustilo tisuće ljudi. Sat vremena od Delnica je grad Čabar. Autobusne linije ovdje su rijetke, industrija umire, a djece je sve manje. U ovo doba godine jedino što u Čabru možemo naći je snijeg. Kad iz Rijeke svako jutro stigne svježa riba, stanovnici grada Čabra su na nogama. Ali kada napada snijeg, opreznosti nikad dosta. Ove zime na kratko su bili odsječeni od ostatka svijeta. Nije to ništa, kažu stanovnici Čabra, jer i inače ih najviše pogađa odsječenost od ostatka Hrvatske. Učiteljica Silvana Šebalj-Mačkić sjeća se dana kada je učionica osnovne škole bila puna djece. Danas trenutno u najmlađim razredima od 1. do 4. razreda imamo svega 14 učenika. Tužna sam zbog toga i bojim se da smo zakasnili sa nekim mjerama koje su mogle potaknuti bolji život ovdje. Kada je prije 25 godina počela raditi u školi, u njenom razredu bilo je 28 učenika. Danas ih je upola manje, a prošle godine u prvi razred upisana samo jedna učenica. Ona nije sama u razredu, ona je sada sa drugim razredom. Drugi razred mora naučiti da nije svo vrijeme više njihovo, nego da dio mora dobiti i ona. Ali njoj nije jednostavno. Ona je sad sama sa sobom, ona se nema s kim usporediti. Prazne klupe najbolji su odraz problema iseljavanja iz Čabra. Istraživanje Ekonomskog fakulteta u Rijeci pokazuje da je u 10 godina iz ovog kraja otišlo 13% stanovništva, većinom mladih. Nakon propasti drvne industrije koja je upošljavala oko 500 stanovnika, vrijeme u ovom gradu kao da je stalo. Istraživanja pokazuju da bi zbog ubrzane depopulacije moglo doći do izumiranja čabarskog stanovništva. Jednog dana ovdje budu prolazili automobili
pa će govoriti netko, ovdje su nekada živjeli ljudi. Grad Čabar ima mjere pronatalitetne politike, ali to ne stimulira mlade da se odluče imati dijete ili ne. Mladi nemaju posla u našem kraju. Teški su uvjeti rada, teški su uvjeti življenja ovdje, pogotovo zimi. Evo, sad je pao snijeg. Glavne vijesti su bile u tome koliko snijega ima u Gorskom kotaru i Delnicama. Mi se s time borimo svakodnevno. Kako je ovako jedna moja poznanica što je došla vama, rekla, kaže, pa vi u Gorskom kotaru morate biti imućni ljudi. Pa rekao, kako to misliš? Kaže, da, veli, vi morate imati kvalitetne cipele, jakne, sve četiri zimske gume i morate imati kvalitetne automobile. Pojedini problemi rješavaju se Zakonom o brdsko-planinskom području. Iako su njime osigurane određene olakšice, Čabar se također izjednačava s mjestima koja se ne bore sa snijegom po 3-4 mjeseca. Zakon treba obuhvatiti šumski doprinos, pokušati osloboditi naše gospodarstvenike određenih davanja, da nam se iz državnog proračuna pomogne tamo gdje nismo u fair položaju prema ostalim jedinicama lokalne samouprave. No problem je i prometna izoliranost Čabra. Od granice sa Slovenijom dijeli ga samo rijeka Čabrnka, a do Delnica, prvog većeg grada u Hrvatskoj, treba čak sat vremena autom. Zbog toga se često naziva slijepim crijevom Gorskog kotara. Ukoliko idete na pregled, s obzirom da je naše stanovništvo pretežno staračko, a udaljenost koja vas dijeli, evo konkretno od kliničkog bolničkog centra u Rijeci, je sat i pol vožnje i tu je veliki problem. Mladi su otišli jer im je i škola i sve druge bitne ustanove su poprilično im udaljene. Ja bih bila sretna da se moje dijete vrati ovamo, no međutim, ne vjerujem da će uspjeti zbog toga što ne znam gdje će raditi. U mom razredu ima dosta učenika koji žele otići u Sloveniju, zato što češće su linije autobusa za Sloveniju. Vjerojatno ću otići odavde jer teško je naći posao. Djeca su pobjegla. Ako god je otišao odavde, više se ne vraća. Gotovo je. I kaže, grad Čabar prijatelj djece. Čije? Recimo kažu, pa vas ima toliko koliko bi vas mogli staviti u jednu zgradu u gradu. Da, tako je. Ali onda će ovaj kraj ostati ovdje prazan. Nije u Čabru sve tako crno. Turizam ovdje postaje sve jača grana. Iako svake godine ima sve više posjetitelja, znaju da gostoprimstvo domaćina nije dovoljno. Treba obnoviti hotele te poraditi na promociji. Pa turizam je ono što mlade privlači i mislim da bi to mogao biti način na koji bi pokušali zadržati ovdje, jer turizmom bi se mogli baviti ono što se kaže iz svojih ognjišta. Imamo dobru domaću hranu, imamo nekoliko OPG-ova, ali imamo mogućnost da živimo mirno, da nemamo gužvu, da stignemo baviti se i sobom, baviti se djecom. Dosta očekuju od europskih fondova. Do sada su u tome bili doista uspješni. A kada na proljeće sve zazeleni, neće manjkati ni optimizma. U Zagrebu smo ispred nove muzičke akademije koja se podigla iz pepela stare industrijske zgrade. Stare riječke tvornice također će dobiti priliku za novi život. Za Europsku prestolnicu kulture izdvojeno je 45 milijuna eura iz europskih fondova. Najskuplji projekt ujedno će biti i najkontroverzniji. Benčić. Tako Riječani danas nazivaju tvorničke objekte koji su desetljećima zjapili prazni, a sada je plan za njih velik. Stara tvornica pretvara se u muzej, biblioteku, dječji centar. Biće to, kaže nam umjetnički direktor Slaven Tolj, za 2 godine najveći kulturni centar u zemlji. Prestoji nam ove sljedeće 3 godine jedno intenzivno komunikacije i rada sa ljudima. Puno im je značilo kad smo otvorili ovaj jedan mali segment ovog prostora, kad smo ga obnovili i počeli raditi u njemu, se pokazalo da ljudi to prepoznaju, da im je važno, da je došlo puno bivših radnika. Kulturni centar Rikard Benčić samo je jedan u nizu projekata koje će grad Rijeku predstaviti kao Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. Novinar Ranko Stojanac poznaje probleme Rijeke i poučen iskustvom prijašnjih projekata koji su propali, pomalo je skeptičan. Liverpool se spremao za grad kulture 2008. On je bio, pola toga je bilo u obnovi fasade i tako dalje, znači bile su neke konkretne stvari. Ja sam sad bio u Liverpoolu prije par mjeseci, turistički sa obitelji, i ja sam vidio ogromne promjene. Taj grad je revalorizirao doista to što je bio. Tome se nada i Rijeka. U gradskoj upravi slažu se da građanima nije jasno što donosi projekt Europska prijestolnica kulture. Poznati riječki alternativac, bivši član grupe Led 3, Ivan Šarar, vjeruje da će život u Rijeci za 3 godine sigurno biti drugačiji.
hoćete. Rijeka će jednostavno nakon 2020. imati 5 ili 6 novih reprezentativnih objekata koje sad nema i to nam niko neće moći oduzeti kao činjenicu. Život će sigurno biti kvalitetniji nego sad. Ako grad bude bankrotirao, Bože moj, dešavaju se i takve stvari. U trgovačkom društvu Rijeka 2020 okupili su se kreativci koji već sada rade na programu. 100 kulturnih događanja na lokacijama širom grada. U pozornicu se pretvara i parking na Delti. Na projektu će raditi oko 500 studenata arhitekture. To je područje Delte u Rijeci, znači mjesto gdje se zapravo rijeka uljeva u more. I razmišljat će na koji način se taj prostor koji je sada van nekakvih društvenih tokova može ponovno vratiti u funkciju. Ono što je najvažnije je uključenost mladih i održivost projekta. Ranko Stojanac kaže da projekt može uspjeti samo ako Rijeci donese radna mjesta i spriječi iseljavanje. Oni fantaziraju o tercijalnim djelatnostima, turizmu i tako dalje. IT tehnologiji da će ovdje biti centar. Ali industrija je bila glavna u Rijeci. Sve ovo nam je, cijelu Rijeku nam je donijela industrija. Sve to na izdisaju. Na izdisaju je brod Galeb, star preko 80 godina i bogate povijesti. Grad Rijeka ga otkupila još 2006. godine, a Europska prijestolnica kulture donosi mu novi život. Za njegovo uređenje predviđeno 9 miliona eura. Za neke ruzinavi brod, za druge kulturna baština. Može li Galeb umjesto podjele donijeti i promjenu? Uz europski novac ovom će se veličanstvenom plovilu vratiti stari sjaj, a možda otvori i nova radna mjesta. Pa tako mladi, umjesto da odlaze, ostanu u svojem rodnom gradu. Kroz Centar za industrijsku baštinu već su uključeni studenti arhitekture. Za manje od 2 godine ovo će biti grad muzej. Cijeli proces obnove prati veliko zanimanje javnosti, ali i očekivane kontroverze. Mislim da nije pravedno prema njemu da govorimo o njemu samo kao Titovoj jahti, jer je bio puno više od toga. U Trstu su ga Njemci prenamijenili u svoje minopolagače. Dok je polagao mine, polagao ih je u Kvarnerskom zaljevu. 1944. kad je bilo savezničko bombardiranje Rijeke, u Rijeci je potopljen. Iako su sami programi široj javnosti još nedovoljno jasni, voditelji projekta smatraju da će projekt donijeti Rijeci novi zamah i nova radna mjesta. Ja bih rekao da će sigurno 100 do 200 ljudi u sljedećem četverogodišnjem, petogodišnjem ciklusu naći svoje zaposlenje jako blisko projektu Europske prijestolnice kulture. E sad, kako će se to preliti na turistički sektor, to ćemo vidjeti. Znači, ako to bude samo ta godina gdje će biti, ne znam, uključeni ti mladi, pa studentarija koja će ići po ulici, pa ulični svirači, bla bla, onda neće ništa dobiti. Neki objekt mora ipak ostati u svemu tome. To je zadnje što voditelj projekta ne želi da se dogodi. Umjetnički direktor Slaven Tolj kaže da ne želi festival koji će trajati samo tu godinu, nego želi promjenu. I da neka Rijeka ostane mjesto u koje se ulaže, uči, radi i živi. Rijeka bi mogla biti neki mediteranski Berlin, recimo. Neko mjesto koje stvarno privlači svojom otvorenošću. Budimo Benčić. Ovaj simbolični slogan poziv je svim građanima da se uključe, ali i poziv gradskim vlastima. Rijeka je dugo čekala priliku, a možda joj se druga prilika neće tako skoro pružiti. Demografska slika Hrvatske nije u najboljem stanju. Svake godine rađa se sve manje i manje djece, a mlade obitelji svoju su budućnost odlučili potražiti u drugim sredinama. Iako nosi titulu grada prijatelja djece, danas se i Opatija sve više smatra gradom starijih. Tu je sliku grad odlučio promijeniti pronatalitetnom politikom. Svi su tu! Mislim da je većinski razlog to jednostavno što mladi nemaju poticaja da ostanu ovdje. Nemaju sigurne poslove, nemaju sigurne smještaje, jednostavno nemaju toliko izbora koliko imaju vani gdje se njihov rad više cijeni. Antonija Škorić je 22-godišnja studentica predškolskog odgoja. Prije 4 mjeseca rodila je djevojčicu Erin. Živi u Lovranu, mjestu pokraj Opatije. Ona je odlučila ostati ovdje i tu zasnovati svoju obitelj, iako se sve manje mladih na to odlučuje. Od mog dečka većina ih je otišla van. Svi rade u Njemačkoj, ko kuhari. I ovi moji još studiraju, pa je okej, još uvijek su tu u džiru. Ali većinom svi nekako gledaju da čim završe faks, ako tu se ne uspiju naći, odu van.
Cijela Hrvatska bilježi velike demografske gubitke. Ni turistička Opatija nije pošteđena. Pronatalitetnom politikom grad nastoji promijeniti sliku u javnosti koja je doživljava kao grad starijih. Najznačajnija mjera koju je Opatija poduzela je naknada u iznosu od 10.000 kuna za prvo novorođeno dijete, te dodatnih 5.000 za svako sljedeće. Majka dvoje djece, Ana Jantolek, jednokratnu pomoć grada je primila kada je ona još iznosila 4.000 kuna. Ja osobno nisam išla toliko za novčanom pomoći, više mi je bila ta nekakva potpora cijelog grada, kao grad koji ima kvalitetan način života i stvarno želim da mi dijete odraste u takvom gradu. Ali novčana pomoć u svakom slučaju stvarno dobro dođe, jer ima toliko pregrštih stvari na koje niti nisi se dovoljno dobro pripremio, tako da sad ono, kad malo bolje razmisliš, ono, sad je novac isto jako bitna stavka u svemu tome. Osim što dobivaju naknadu za novorođenčad, roditelji plaćaju samo dio troškova vrtića, i to samo za prvo dijete. Za ostalu djecu smještaj u vrtiću financira grad, isto kao i udžbenike za sve osnovnoškolce. Pa mislim da bi to bio dobar poticaj kad bi se to svugdje događalo, kad bi sve općine i gradovi takve neke programe sadržaje nudile, da ljudi jednostavno nisu prisiljeni tu ostati, ali opet nešto ih tu veže. Gradonačelnik Ivo Dujmić svjestan je problema s kojima se Opatija suočava. Zato grad daje poticaje za zapošljavanje. Svako ko zaposli stanovnika Opatije dobije jednokratni financijski poticaj, pa mjesečni godinu dana. Isto tako dali smo mladima mogućnost da otvore obrt, dobije jednokratnu novčanu pomoć i onda mjesečno tokom godine dana. Prema tome, sve su te mjere, ukoliko zajedno objedinimo, mogu dati dugotrajne rezultate. Opatija je turističko središte, pa je i cijena najma ili kupovine stana previsoka za mlade obitelji. Zbog toga mnogi sele u manja mjesta u okolici. Opatija ne može osigurati stambeno pitanje, ali mora osigurati nova radna mjesta, toliko pogodnosti da upravo naši mladi sugrađani ostaju u ovom gradu. I to nam je cilj. Problema iseljavanja mladih svjesna je i Sanja Škorić, tajnica društva Naša djeca Opatija. Unatoč tome, sveobuhvatnim djelovanjem društva nastoje zadržati mlade obitelji u gradu. Nažalost, naš grad je grad starijih, znači nas od 50 pa na gore ima puno više od mladih, odnosno malenih. Tako da bi svakako trebalo poraditi na tome da nam se dosele i vrate mladi, da nam se ovdje zadrže i da naravno rade na tome da bude više male dječice. Aktivna participacija grada i njegovih stanovnika u svemu navedenom dokaz su da Opatija postaje boljim gradom za budućnost novih generacija. Pozitivnim mjerama ova stara dama nastoji zadržati svoje građane i pomladiti svoju sredinu. Borba za ženska prava u Hrvatskoj nikada nije uzrokovala tolike podjele u javnosti kao u posljednjih nekoliko mjeseci. Ta borba naravno postaje intenzivnija za vrijeme Međunarodnog dana žena. Sprječavanje obiteljskog nasilja, pravo na pobačaj te jednake plaće samo su neki od gorućih problema zbog kojih su se i ove godine diljem zemlje održali noćni marševi. 8. marta žene nose ruže, već transparente i zviždaljke. Noćni marš i ove godine donosi znakovite poruke. Jedna od poruka hrvatskoj vladi je da prihvati Istanbulsku konvenciju o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama. Ona će omogućiti bolje pravo, bolju zaštitu žena od žrtava nasilja, omogućit će da pričamo o diskriminaciji žena više. Pavla je članica Faktiva, feminističke organizacije koja organizira noćni marš. Ove godine tri su ključne riječi marša, to je ljutnja, otpor, promjena. Draže žene ili Fierce Woman je društvena igra koja je posvećena slavnim ženama u povijesti. 56 karata s ilustracijama i kratkim biografijama pobliže opisuju te žene. Zabavan način da se tema rodne ravnopravnosti spusti s razine političkih floskula u svakodnevni život. Ova igra inspiracija i podsjećanje na anonimne žene koje se svakodnevno bore za svoja prava. U tihoj ulici u centru Rijeke je spomenik mljekarici. On simbolizira predanost i težak rad žena koje su noću s grobnika donosile mlijeko na svojim leđima u centar grada. I danas takav duh postoji među mladim ženama u Rijeci, samo što se one bore za ravnopravnost spolova, solidarnost i jednake plaće. Ženske udruge u Rijeci dijele slične probleme kao i one u drugim gradovima Hrvatske.
Upoznali smo ih dok su pripremali transparente za prvi noćni marš u Rijeci. Jedna od aktivistica, Iva Davorija, kaže da je prosvjed simboličan, ali nužan. Otpor, jedinstvo i promjena, ono, moramo se ujediniti, moramo krenuti reagirati, pružiti taj otpor, jer od uzgora ne dobivamo baš nekakve pozitivne reakcije i idemo mijenjati stvari. Na pripremi marša rade i ženske organizacije iz okolice. Pridružila im se i građanska inicijativa iz Poreča. Imamo statističke podatke koje govore da je u Hrvatskoj za isti posao žena 10% manje plaćena. Kod razgovorima za posao su apsolutna diskriminacija žena, jer ćete ono, svaki drugi poslodavac pitati kad namjeravaš roditi, zato jer to eto, ne ide baš super s poslom. Jučer sam slušala da imamo po broju žena u Saboru, smo izjednačeni sa Saudijskom Arabijom, koje su tek jučer dobile u stvari prolaz da mogu se voziti, da mogu polagati ispit. Predsjednica Riječkog centra za participaciju žena u društvenom životu kaže kako je obiteljsko nasilje u Hrvatskoj još uvijek ozbiljan problem. Njezin centar za žensku participaciju nudi pomoć ženama žrtvama nasilja. Snažne žene nisu samo one koje sudjeluju u građanskim inicijativama. Branka je samo jedna od građanki koja želi da se njezin glas čuje. Nijedna žena od sreće i blagostanja ne ide na abortus. Nijedna. I vjerujte da sve jedna i tužna i uplašena. Borba za prava žena ide dalje. Ne samo na dan žena, nego sve dok bude potrebno. Snažne žene nikada ne odustaju. Dok se žene bore za jaču ulogu u društvu, Hrvatska u svoj krug prihvaća nove građane. Jedan od njih je i Abi Seidi, doseljenik iz Južnog Senegala. U Hrvatskoj živi već 4 godine, a glazba i ples pomažu mu pri otklanjanju problema na koje nailazi. I'm dancing, I just feel like, you know, I just born now, you know. I just born now because, you know, all my spirit is open, you know. I feel like joy, I feel like power, you know. I feel everything's in dance, you know. Mamadou Abdoulaye Seydi, poznatiji kao Abi, svestran je glazbenik i plesač iz Senegala koji već nekoliko godina živi ovdje. Ljubav prema afričkoj glazbi otvorila mu je mnoge mogućnosti u Hrvatskoj. 4 years I'm here in Croatia. I'm doing African dance, all in my culture, and the first time I come into Croatia, I show culture of Croatia, the traditional, it's wow, it's awesome, it's wow, it's grateful. I love it so much. And this is why this year I try to combine Croatian dance, folklore dance, and African dance to make it desired. No? No, u svom pothvatu nije sam. Uz vjernu podršku prijatelja Komija, umijeće afričkog plesa svakodnevno prenosi i Hrvatima. Before I come here, my this friends I was playing zajedno. I have the same idea to try to do African dance. I have our own school here. So the people, our culture, they can learn something different. Osim plesa, polaznici škole mogu naučiti i vještinu sviranja afričkih bubnjeva. It's really interesting because drum is something amazing. Drum is something really can bring you the joy and happiness about anything. Since you are under stress, I think you hear the sound of the drum. You must do. For me, my hometown, the people hear the drum, it's some medicine to them. Abi voli Hrvatsku i za razliku od mnogih ne namjerava iz nje i otići. I love the life of Croatia so much because I feel like my home. Because the spirit of the country. I have good people who I know, very good friends, you know. I look them like the friends from my hometown. That's why there's many details inside. I cannot say everything, but I think you get what I want to say. Croatian people, perfect, original. I meet some people, wow, unbelievable. They take care of me like how they take care of themselves, like my hometown. Afrički ili hrvatski tradicionalni ples, nije važno koji izaberete. Sve što trebate je prepustiti se ritmu. Hrvatska je oduvijek bila most. Između Balkana i Europe. Između istoka i zapada. Između Sredozemnog mora i europskog kontinenta. Između tradicionalnih vrijednosti i novoga doba. Hrvatska se danas našla na raskrižju između svoje nedavne prošlosti i nesigurne budućnosti. Iza nas je Hendriksov most. On povezuje dva Zagreba, stari i novi.
tamni oblaci nadvili su se nad novim generacijama. Trebamo li ostati? Ili ipak otići? Veliki Anton Branko Šimić rekao je, nije toliko stvar u lokaciji koliko u stvarima koje činite. I zato, čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda.